Vrijeme je za nove glazbene vijesti CMC televizije. Dino Merlin koncertnim spektaklom oduševio u Portorožu. Rovinj i Opatija spremni za koncerte Tonija Cetinskog. Na današnji dan rođena Jadranka Stojaković. Premijera spota Ljubit ću te pjesmom, izvodi Saša Jakelić. Merlin prošlog je vikenda oduševio još jednim koncertnim spektaklom. Na centralnoj plaži u Portorožu u okviru svjetske turneje Hotel Nacional, jedna od naših najvećih regionalnih zvijezda, prvi je put u svojoj karijeri nastupila u ovom slovenskom gradu. I to pred gotovo 10.000 obožavatelja. Koncert je započeo s pjesmom Hotel Nacional, Kad čovjek voli ženu, Školjka, a tijekom koncerta su se redali i mega hitovi kao što su Kad zamiriš u Jorgovani i Bosnom Behar probeharao. Više od 2 sata publika je pjevala zajedno s Dinom, od prvog do posljednjeg stiha. Koncertna promocija Hotel Nacional, koja traje već 4 godine, nastavlja se i dalje. Merlin već 5. kolovoza stiže u Budvu, 11. kolovoza u Mostar, a u rujnu kreće na ranije već najavljivanu kanadsko-američku turneju, počevši od Toronta, gdje u sklopu turneje dolazi po drugi put. Rovinj i Opatija spremni su za koncerte Tonija Cetinskog, koji će itekako biti posebni. Toni 29. srpnja stiže u Rovinj u sklopu tamošnjeg Summer Music Festivala, a već sljedeći dan seli se na ljetnu pozornicu u Opatiji. Zajedno sa svojim Tony Sea orkestrom, publiku će povesti kroz glazbeno putovanje nazvano Samoljubav, trilogija. Na repertoaru će osim već dobro poznatih hitova biti najljepše pop i crossover pjesme, te svjetski hitovi u originalnim aranžmanima, uz pratnju gudačkog orkestra. Vodilo me srce, ljudi zvali su me nemir, bacala me ljubav. Toniju će se na koncertu u Opatiji pridružiti mlada glazbena lica Marko Kutlić, David Temelkov i Jure Brkljača, ali i jedan od najboljih gitarista i najnagrađivanijih jazz skladatelja Elvis Tanić. Poljsko cvijeće biser niže. Na današnji dan u Sarajevu je rođena Jadranka Stojaković, kantautorica i pjevačica prekrasnih pjesama zabavne glazbe, šlagera, sevdaha, starogradskih ljubavnih pjesama i sevdalinki. Krajem 60. godina nastupala je u grupi Combo 6, a prve uspjehe bilježi početkom 70. zahvaljujući TV emisiji Na ti, koji je na sarajevskoj televiziji uređivao pjesnik Duško Trifunović. Kad mi sada pokoj dade i duša se miru sprema. 70. godina počinje obrađivati bosanske sevdalinke i pjesme Alekse Šantića i Desanke Maksimović, koje je izvodila u novom glazbenom aranžmanu. Skladala je i glazbu za sarajevsku televiziju, snimala back vokale na pločama Grupa Indeksi i Kod, a s Ismetom Dervoz pjevala je prateće vokale na festivalu Vaš šlager sezone.
Pamtimo i to da je napisala uvodnu temu zimskih olimpijskih igara koje su održane u Sarajevu 1984. godine. Što te svojim glasom i interpretacijom osvojila je i svijet. Više od dva desetljeća živjela je u Japanu. Iako je dugo živjela izvan bivše države, pjesme Što te nema, muzika je svirala, život piše romane, sve smo mogli mi, vjerujem, ima neka tajna veza i mnoge druge. Bile su veliki hitovi i do danas su ostali evergreeni glazbene scene. Preminula je 2016. godine u 66. godini života. Poslaću ti pjesmu, nek te ona budi, snena budi tiha, nek ostane tajna, a kad padne noć puhnut ću ti stih, nek te nježno takne, a ti zatvori oči. Ljubit ću te svakim stihom, zagrlit te svakim slovom i od riječi gradit most, što te vodi u zagrljaj moj. Ljubit ću te svakim stihom, zagrlit te svakim slovom i od riječi gradit most, što te vodi u zagrljaj stih, nek te nježno takne, a ti zatvori oči. Devo